Konferencija 9. centra znanja za društveni razvoj pod nazivom Znanjem kroz izazove budućnosti održana je 25. studenog 2022. u hotelu Akademija u Zagrebu. Područje djelovanja 9. centra znanja za društveni razvoj je unapređenje kvalitete življenja hrvatskih branitelja i stradalnika iz Domovinskog rata, a tijekom 2022. godine kroz aktivnosti razvojne suradnje i analize Nacionalne razvojne strategije Hrvatske do 2030. godine naglasak je na višeprogramskom povezivanju svih centara znanja u stvaranju uključive i solidarne Hrvatske, digitalne Hrvatske i zelene i održive Hrvatske. Predavanje na temu Nacionalnog plana za stvaranje poticajnog okruženja za razvoj civilnog društva od 2021. do 2027. Modeli održivosti i otpornosti CD održala je gospođa Helena Beus, ovlaštena za obavljanje poslova ravnatelja Ureda za udruge Vlade Republike Hrvatske. Srdačno vas sve pozdravljam u ime Ureda za udruge Vlade Republike Hrvatske i u svoje osobno ime. Sa mnom je tu i kolegica Miljana Kastratović. Zahvaljujem na pozivu. Dosta je sad aktualna tema vezana za Nacionalni plan stvaranja poticajnog okruženja za razvoj organizacija civilnog društva u javnom prostoru i drago mi je da mogu i na ovom mjestu i na ovom skupu progovoriti o planu. Malo nešto od samog početka, kako je počela izrada, tko je nadležan za strateški dokument i dalje ono što vam možemo predstaviti s obzirom da se sad sastoji podskupine, imamo isto tako i predstavnika Ministarstva branitelja, isto braniteljske udruge koji su članovi radne skupine. Kako je počelo, Vlada Republike Hrvatske na sjednici održanoj 4. veljače donijela odluku o pokretanju postupka izrade nacionalnog plana stvaranja poticajnog okruženja za razvoj civilnog društva za razdoblje od 2021. To nećemo povećati. Povećati, ok. Evo kad si. Super, hvala. Do 2027. godine. Tko je nadležan? Nadležan je Ured za udruge Vlade Republike Hrvatske, nadležan za proces izrade nacionalnog plana. Prije se koristio termin nacionalne strategije, međutim u međuvremenu je donijet zakon o strateškom planiranju, tako da strategija dobiva naziv nacionalni plan. 17. lipnja 2021. ravnateljica Ureda za udruge donosi odluku o imenovanju radne skupine za izradu nacionalnog plana stvaranja poticajnog okruženja za razvoj civilnog društva od 2021. do 2027. godine. Nakon toga slijedi odluka o imenovanju članova radne skupine. U radnoj skupini je 65 članova iz tijela državne uprave, akademske zajednice, organizacija civilnog društva te 61 zamjenik člana. Radna skupina je dosta široko sastavljena i sveobuhvatna, tako da obuhvaća sva područja koja se tiču aktivnosti i djelovanja organizacija civilnog društva. Kao što možete vidjeti i na slajdu, tko se sve nalazi među članovima radne skupine. Ovo je treći strateški dokument Vlade. Prvi je bio nacionalna strategija koja se vezala za razdoblje od 2006. do 2011. godine, zatim od 2012. do 2016. godine i kao što sam već rekla, donošenje treće nacionalne strategije je sukladno u međuvremenu donesenom novom zakonom o okviru za strateško planiranje i zaključcima Savjeta za razvoj civilnog društva, Ured za udruge pristupio revidiranju mjera, odnosno provedbenih aktivnosti tijekom 2019. godine.
Nacionalni plan bio je nacionalna strategija, strateški dokument, preimenovanje u plan i podijeljenje na dva dokumenta, na plan i koji se veže za razdoblje od 2024. do 2030. godine, to je razdoblje provedbe, međutim planirano je donošenje dokumenta u svibnju 2023. godine i prati ga akcijski plan nacionalnog plana za prvo trogodišnje razdoblje od 2024. do 2026. godine. To je razdoblje koje se odnosi na provedbu. Hodogram izrade nacionalnog plana stvaranja poticajnog okruženja za razvoj civilnog društva predstavljen je na prvoj na radnoj skupini. Jedna je bila održana prije online, s obzirom da su još bile aktualne mjere koje se tiču pandemije. Fizički uživo 15. srpnja u hotelu Dubrovnik su se sastali članovi i članice radne skupine i tad smo predstavili hodogram izrade. Za sad ide sve po planu, naravno da uvijek postoje neki objektivni razlozi gdje može doći eventualno do nekakvog sitnog, ajmo reći, prolongiranja, a nadamo se da neće biti tako. Mi smo trenutno sada u procesu kad se sastaju podskupine po četiri određena područja koja su kao takva u planu. Imali smo i početkom listopada trodnevno događanje, to jest rad radne skupine u Zadru i bilo je vrlo, vrlo uspješno. Imali smo jedan interaktivni i vrlo konstruktivni rad radne skupine. Sad se sastajemo pod skupine po određenim područjima. Mislim da će još ići jedan proces i nakon toga se nadamo da ćemo imati barem draft, tako da možemo krenuti dalje po ovom hodogramu koji vam je sad predstavljen. Posebni ciljevi novog nacionalnog plana. U ovoj fazi izrade nacionalni plan sadrži četiri posebna cilja koja se nadovezuju na dosadašnje ciljeve. Oslanjaju se na strateške ciljeve nacionalne razvojne strategije Republike Hrvatske 2030. i program vlade od 2020. do 2024. Za sada su radne verzije tih posebnih ciljeva kao takve, one će vjerovatno i ostati, međutim vidjet ćemo da li ćemo moći u jednom određenom trenutku možda neke aktivnosti koje unutra su kao takve predložene unaprijediti. Ovo je još uvijek radna verzija dokumenta, pa evo, ja volim to tako komunicirati. Posebni cilj se odnosi unaprijediti učinkovitost zakonodavnog, institucionalnog i financijskog okvira za razvoj organizacija civilnog društva. Kada sam dobila poziv za ovaj okrugli stol, jedan dio se odnosio na otpornost i održivost. Ono što bi u ovom trenutku bilo vama, predstavnicima organizacije civilnog društva, dosta značajno i važno za neko buduće razdoblje, tako da ćemo mi segmente toga pokušati staviti u ovaj posebni cilj. Zapravo ovo područje se odnosi i na taj dio aktivnosti koji se vežu za otpornost i održivost, što uključuje svakako financiranje, stabilnost i kontinuitet financiranja, jer mi smo radili u uredu jednu analizu među organizacija civilnog društva i onda je najviše bilo zapravo ne bih rekla prigovora, nego ono što je njima potrebno je taj kontinuitet, održivost, kontinuitet u financiranju da mogu zaposliti i postojeće zaposlenike dalje koji mogu nastaviti raditi, a isto tako i nove, kao i taj jedan dio koji se odnosi na međuprovedbu
međufinanciranje, ali to je vjerovatno od posebnih natječaja, od natječaja do natječaja, gdje postoji jedan određeni vremenski interval gdje treba zapravo premostiti taj dio. Drugi cilj odnosi se na unapređenje transparentnosti i poboljšanje percepcije organizacija civilnog društva i dosta je veliki interes za rad u ovom području, to jest u ovom posebnom cilju u podskupinama. Ured za udruge, osim svojeg tradicionalnog događanja, to su dani otvorenih vrata udruga, neki od vaših članova su i bili kod nas na događanju koje je bilo ove godine u svibnju ili u lipnju, da u svibnju, ali to nije dovoljno. Na te datume udruge otvaraju svoja vrata, građani mogu doći, upoznati se sa aktivnostima, mogu pristupiti kao volonteri, upoznaju se zapravo što organizacije civilnog društva rade u svojoj lokalnoj zajednici. Ja znam uistinu da udruge rade cijelo vrijeme i da na neki način cijelo vrijeme otvaraju svoja vrata, ne samo u tih tri dana. Međutim, percepcija, pa mogu reći javno mnijenje, možda osim građana koji su upoznati u svojoj lokalnoj zajednici kako neka pojedina organizacija civilnog društva djeluje, možda nemaju tako jednu široku zapravo percepciju i sliku o svim aktivnostima koje udruge rade u raznim područjima. Osim socijalnih usluga, udruge umirovljenika, udruge braniteljske udruge, zatim udruge koje pružaju mogućnosti za obrazovanje i edukacije, tako da ima velika zapravo široka lepeza aktivnosti u kojima one djeluju. Osnažiti ulogu organizacije civilnog društva za društveno-ekonomski razvoj, to je još uvijek isto tako radni naziv. Naziv odnosi se na sve intervencije gdje bi zapravo ono što je važno i što je društvu potrebno, jer organizacije civilnog društva su partneri države u provedbi javnih politika. I to se odnosi na ove intervencije, što bi još trebalo financirati i djelovati u tim područjima. U većini se ovdje odnosi i na socijalne usluge. Unaprijediti modele suradnje javnog i civilnog sektora u oblikovanju javnih politika. Savjet za razvoj civilnog društva je sastavljen od predstavnika tijela državne uprave, isto tako i od predstavnika organizacije civilnog društva koji djeluju u određenim područjima kao što su zelene politike, zatim mladi, socijalna i zdravstvena skrb, ima dosta područja, isto tako tu su i predstavnici braniteljskih udruga. Trenutna faza izrade, podskupine su formirane unutar radne skupine za izradu nacionalnog plana i rade svaka na jednom od posebnih ciljeva. I nešto ukratko, najnoviji rad podskupina ne uključuje taj peti posebni cilj koji je sadržavao otpornost i održivost kao posebno izdvojen radne verzije, već je odlučeno da se mjere tog cilja preraspodijele unutar postojeća definirana četiri posebna cilja prema usklađenosti tema posebnih ciljeva, mjera i budućih aktivnosti. Za sva četiri područja razmatra se i razmotrit će se aspekt zelene i digitalne tranzicije, važnost za oporavak i otpornost, razina održivosti, stabilnosti i kontinuiteta financiranja, također kao što sam već i rekla. Evo, hvala na pažnji i ako imate pitanja, tu sam, stojim vam na raspolaganju. Malo možda ima previše ovih stručnih termina, ja sam pokušala nekako približiti i meni je tako lakše, ja još uvijek neke termine zapisujem, ali
Važan je strateški dokument, možda je bio jedan određeni termin kad se on nije donio s obzirom da su se neke morale ti akti usklađivati. Međutim, ja bih voljela istaknuti da ured isto tako međuvremenu, mi smo posredničko tijelo razine 1 za Europski socijalni fond, imali smo vrlo uspješne pozive koje se tiču recimo popularizacije STEM-a za djecu i mlade, a isto tako je ured dao odgovor nakon potresa i u tijeku pandemije, a tiče se jačanje potreba organizacija civilnog društva za potrebe lokalne zajednice, kolokvijalno nazvan mikro-covid, gdje je trenutno u ovom trenutku negdje preko 260 projekata koji su u provedbi. Tu su isto tako i udruge i braniteljske udruge. Imali smo 3 skupine za financiranje. 3. skupina za financiranje se odnosila na organizacije civilnog društva koje djeluju u potresom pogođenim područjima. Isto tako, ured je bio u dvojakoj funkciji za švicarsko-hrvatski program suradnje. To isto nastavljamo. Novi projekt tog švicarsko-hrvatskog programa. Imamo i program Unije, evo, tako da u međuvremenu, osim ovog strateškog dokumenta koji je uistinu važan, pratimo sve ove i druge natječaje i dosta projekata koji su i tim putem financirani, pogotovo ovaj natječaj koji se tiče jačanje kapaciteta, gdje zapravo su organizacije civilnog društva imala je mogućnost jačati svoje kapacitete i očuvati radna mjesta u onom trenutku kad su se davali ona sredstva, kad su dobivali poslodavci. Tako da i na taj način se održala stabilnost i održivost, a neki su imali i priliku zaposliti nove osobe.